Upravni odbor rukometnog kluba Leotar zvanično je danas imenovao Dragišu Koraćevića za šefa stručnog štaba. Novi trener rukometaša nije krio zadovoljstvo te istakao da ih očekuju veliki izazovi pred Evropski kup i dodao da će odluke koje bude donosio uvijek biti u interesu kluba. Na početku bi se zahvalio predsjedniku i svim ljudima iz upravnog odbora što su me izabrali za šefa stručnog štaba i što sam dobio priliku da nastavim tamo gdje smo stali ove sezone. Kao šef stručnog štaba daću sve od sebe da Leotar nastavi ovu tendenciju rasta, da je, kako smo iz godine u godinu bili sve bolji i bolji, što se tiče igrački i organizacijalno, da to i u narednoj sezoni bude. Neko ko je u klubu 20 godina, prošao sam kroz razne uloge u klubu, počeo od igrača, kapiten, bio sam šef stručnog štaba, trener mlađih kategorija, koordinator škole rukometa i naravno sad opet kao šef stručnog štaba, uvijek ću i sve ću raditi u interesu kluba. Kao i do sad, klub je bio iznad mene i ispred mene i sve što budem radio i sve odluke koje budem donosio bit će u interesu samo kluba. Da li će te odluke biti uvijek dobre i loše, vjerujte mi da će iskreno biti i sa srcem za Leotar i za Trebinje.